Ono što je ključno, što ja nisam stigao reći kad je Zdravko prvi puta prekinuo ono što sam ja govorio, je to da je UEFA rekla na pitanje što ako gospodin Blažević neće nastaviti surađivati, je to da on riskira disciplinsku mjeru koja se potom na zahtjev UEFA može proširiti svugdje u svijetu. Dakle, UEFA je došla do informacije da je gospodin Blažević kupio dvije karte za Šangaj, drugi dan nakon što je s njima razgovarao i prestao se njima javljati na telefon. Ta disciplinska mjera, to je meni neformalno potvrđeno iz istih izvora, je gubljenje trenerske licence. Toliko o tome da u UEFA ne postoje sumnje u te sumnjive aktivnosti gospode ovdje. Druga stvar, gospodin Zdravko... To su korespondencije koje vi raspoložete. Druga stvar, dopustite Zdravko, nemoj mi uparati u riječ, molim te. Evo ovako, gledajte, UEFA, da malo razgovaramo ovdje preciznim rječnikom. UEFA je sportska organizacija. UEFA ne provodi kaznene istrage. Ona ima svoje prikrivene istražitelje i insajdere iz kladioničarske mafije s kojima sam ja izravno u Njemačkoj razgovarao. UEFA-ni predstavnici donose materijale koje su oni prikupili u nadležne državne institucije različitih zemalja gdje postoje indicije da su se dogodila kaznena djela. Takve indicije postoje, meni je to jako žao, i u vašem slučaju, i u slučaju gospodina Srebrića, i u slučaju gospodina Blaževića. Da što se optužuje gospodin Srebrić? Da čujemo njegovu ono što smo već spomenuli. Ja ovo ne mogu slušati, služe me. Pa, to znaš, ne znači... Moj, znaš kako ti sebi uzimaš za pravo? Pa gledajte. Niste ti nacional bog. Jer nemoj da ja počnem pričati ne o indicijama. Pa nemoj, zavrtit će ti se u glavi, mili moj, nemoj me svađati sa mrtvim Pukanićem, razumiješ, jer on je institucija. Da ti kažem, ne možeš ti sebi, ne možeš ti godinama, čovječe Boži, i tvoji sateliti maltretirati ljude. Nije svijet počeo sa vama. Ne možeš ti pričati o intuicijama, o visoko pravosudnim informacijama, razumiješ me? A onda kad se ljudi potrude i donesu i objave dokument original iz UEFA, ma to vam nitko ne daje za pravo. Dozvoli, Bero, jednu stvar. Dozvoli jednu stvar. Ja imam 50 godina. Moramo stvari razgovarati na taj način. Neću ja okrenuti temu. Ja imam 50 godina. Od toga imam 32 godine radnog staža u visokom biznisu. I tvrtke koje god sam ja vodio i koje god ja dodirnem, pretvaram u zlato, uključujući i nogometni klub Dinamo. Ovo je ovdje čovjek koji sjedi sa moje desne strane. 50 godina radi u hrvatskom nogometu i svi 50 godina je na tri vodeće funkcije u hrvatskoj nogometnoj organizaciji. Čovjek je među prva tri čovjeka od nastanka Hrvatske države gdje je bio na tri svjetska prvenstva i tri evropska prvenstva. I uvjeravam vas da su Dinamo i Hrvatski nogometni savez danas dvije od pet najuglednijih tvrtki u Republici Hrvatskoj. Da, Bero Jeliniću, jer smo puni ko brod u ovoj teškoj ekonomskoj situaciji gdje dnevno 225 ljudi ostaje bez posla, gdje ljudi rade, a ne primaju plaće, gdje ljudi isporučuju robe. Ja bih sada volio, samo trenutak, ja bih volio, dakle, u ovoj emisiji imamo četiri gosta, pola emisije je prošla, idemo korak dalje, gospodine Srebriću, samo trenutak. Čuo sam ja da vi jedan drugome u redakciji pušite ispod stola svaki dan. Nemojte na taj način komunicirati, molim vas. To sam ja čuo. To je isto kao, samo da vam kažem, to je isto kao da ja kažem da čujem iz visoko pravosudnih krugova da vi goste u ovu emisiju pozivate one koje vam plate. Čuli smo, indicije ove, indicije one. Pa ne možete blatiti hrvatski nogomet. To su činjenice, gospodine Mavrži. Ja kažem, mili moji, ja se vama ispričavam i precizno govorim. To je kao da ja kažem, da imam informaciju iz visoko pravo... Pa tako se oni služe cijeli život, novinari, suci i tužitelji.